stopama apoštola Pavla. Nakon kamenovanja Stjepana u Jeruzalemu, vjernici su se raspršili po Judeji i Samariji. Prošli su kroz Feniciju i sve do Cipra, a neki čak na sjever, do Antiohije u Siriji. Gdje god su prolazili, navještali su radosnu vijest o Isusu. Antiohija je bila kraljica mediteranskog svijeta na istoku i treći grad po veličini u Rimskom carstvu, poslije Rima i Aleksandrije. Danas je to moderan grad Antakija, koji se nalazi na istočnoj obali Sredozemnog mora u Turskoj. Osnovao ga je Seleuk Nikanor I, jedan od generala koji je pratio Aleksandra Velikog. On je sagradio ovaj grad i nazvao ga po imenu svojega oca Antioha. U daljini možemo kroz sumaglicu vidjeti Sredozemno more, gdje je Seleuk izgradio luku i nazvao je po sebi Seleuk Pirej. Ona je 20 kilometara odavde i u drevna vremena bila je povezana s ovim gradom sagrađenim u podnožju planine. Aleksandar Veliki porazio je Perzijance samo nekoliko kilometara sjevernije na ravnici Isa. U to vrijeme su Židovi podržavali Aleksandra, pa im je on ponudio velike dijelove zemljišta ne bili se ovdje naselili. Seleuk im je dao pravo građanstva u Antiohiji i time ih izjednačio s Grcima i Makedoncima koji su ovdje živjeli. Grci su inače jako poštovali Židove. Nazivali su ih narodom knjige, jer oba su naroda imala drevnu povijest i jezik. Grci su poštovali Židove i davali im široka prava u njihovu življenju. Dopuštali su im da svetkuju subotu, da obrezuju svoju mušku novorođenčad i da se obredno kupaju, dokle god nisu pokušavali obraćati Grke. To bi značilo prijeći crtu. Stoga nisu morali slaviti grčke blagdane, već su mogli živjeti u skladu sa svojom vjerom, štujući jedinoga pravoga Boga. Rimljani su nastavili se istom politikom prema Židovima. Čak i dok su gušili pobunu u Jeruzalemu, dopuštali su židovskim građanima u Antiohiji da uživaju sva svoja prava. Evanđelje je pustilo duboko korijenje u tome gradu kad su vjernici došli ovamo i počeli propovijedati Isusa. Međutim, nisu ga objavljivali samo ljudima židovskog podrijetla, nego i Grcima. Pogledajte kako Luka u dijelima 11.20 opisuje što se događalo. Oni dakle što ih rasprši nevolja nastala u povodu Stjepana, dopriješe do Fenicije, Cipra i Antiohije, nikomu ne propovijedajući riječi doli samo Židovima. Neki su od njih bili Ciprani i Cirenci. Kad stigoše u Antiohiju, propovijedahu i Grcima, navješćujući evanđelje, gospodina Isusa. Ruka Gospodnja bijaše s njima, te velik broj ljudi povjerova i obrati se Gospodinu. Nakon kamenovanja Stjepana u Jeruzalemu, vjernici su se raspršili po području Judeje i Samarije, sve do Antiohije, današnje Antakije. U svim ovim gradovima propovijedali su radosnu vijest Židovima. Prema nekim stručnjacima, u rimskom svijetu su Židovi činili više od 10% stanovništva. Dakle, jedan od 10 stanovnika bio je Židov.
To je prilično mnogo. Ali u Antiohiji su Židovi bili još u većem postotku. Učenici su u Antiohiji počeli propovijedati radosnu vijest ne samo Židovima, već i Grcima. Kao što vidimo, mnogi ljudi u Rimskom carstvu umorili su se od grčkog i rimskog mnogoboštva. Zasitili su se mnoštva bogova, pa su u židovskom bogu vidjeli pojednostavljeno bogoštovlje. Privukao ih je monoteizam. Židovski bog bio im je draži. U nizu naših predavanja nazivat ćemo ih bogobojaznima. Neki stručnjaci smatraju da se četvrtina rimskog svijeta svrstavala u bogobojazne. To znači da je jedan od četiriju stanovnika cijenio židovsku religiju. Međutim, ti ljudi nisu išli tako daleko da obrezanjem postanu Židovi. Zato je evanđelje pustilo duboko korijenje u Antiohiji. U ovom gradu je veliko mnoštvo stanovnika povjerovalo. Crkva je naglo rasla. Pročitajmo naš tekst. Vijest o tome doprije do crkve u Jeruzalemu, pa poslaše Barnabu u Antiohiju. Kad on stiže i vidje milost Božju, obradova se te potaknu sve da u odlučnosti srca ostanu uz Gospodina. Da bijaše to muž čestit, pun duha svetoga i vjere. Znatno se mnoštvo prikloni Gospodinu. Barnaba se zatim zaputi u Tarz potražiti Savla. Kad ga nađe, odvede ga u Antiohiju. Puno su se godinu dana sastajali u toj crkvi i poučavali poveće mnoštvo, te se u Antiohiji učenici najprije prozvaše kršćanima. Budući da je crkva u Antiohiji rasla, apostoli su iz Jeruzalema poslali Barnabu da ode i izvidi što se zbiva. Trebao je organizirati crkvu koja je rasla i širila se u ovoj metropoli. Kad je Barnaba stigao u grad udaljen blizu 500 kilometara, iznenadio se onime što je vidio. Velik broj Grka i Židova prihvatio je Isusa kao Mesiju. Barnaba je nato otišao uz obalu do 144 kilometara udaljenog Tarza i potražio svojega starog prijatelja Savla. Pozvao ga je da pođe s njim i pomogne u poučavanju nove crkve koja se razvijala u Antiohiji. Obojica su pješačila tih 144 kilometra do metropole Antiohije i u njoj više od godinu dana poučavali učenike. To je bilo nevjerojatno vrijeme. Vjernici su se toliko umnožili da su im njihovi sugrađani dali ime kršćani. Da, bili su toliko neobični kao sljedbenici nekoga kog su nazivali Kristom, da su ih Rimljani i Grci nazvali kršćanima. Ovu špilju možemo smatrati prvom kršćanskom crkvom, jer je to mjesto na kojem su se ljudi nazvani kršćanima inače okupljali. To je najstarija crkva ovdje u Antiohiji. Zapravo, to je špilja u podnožju planine. Uzbudljivo je hodati po njoj, vidjeti kameni oltar, proći kroz tunel sa strane kojim su vjernici mogli pobjeći kroz prolaze u raznim dijelovima planine. Da, to je vrlo sveto mjesto ovdje u Antiohiji. Krajem stoljeća crkva u ovom gradu postala je druga po snazi i najutjecajnije središće kršćanstva u svijetu. A kad je Jeruzalem pao u ruke Rimljana i kad je Židovima i kršćanima Hadrian zabranio ulazak u grad, Antiohija je postala najjače središte kršćanstva u svijetu. No, činjenica je da ćete danas uzalud prolaziti ulicama u potrazi za kršćanskom crkvom. U gradu u kojemu su Isusovi sljedbenici dobili svoje posebno ime, danas jedva da netko vjeruje u Isusa. U gradu koji je poslao apostola na njegova tri misionarska putovanja, danas nećete naći gotovo ni jednog vjernika. Kad je prorečeno da će u cijelom Rimskom carstvu zavladati glad, ovdje u Antiohiji se skupljala pomoć koju su po Barnabi i Savlu poslali u Jeruzalem. Kad su se Savao i Barnaba iz Jeruzalema vratili u Antiohiju, crkva se radovala i za vrijeme jednog molitvenog sastanka dobila posebnu objavu. Dok su jednom obavljali službu Božju i postili, reče Duh Sveti, de mi odlučite Barnabu i Savla za djelo na koje sam ih pozvao. Onda su postili, molili, položili na njih ruke i otpustili ih. Luka opisuje kako je crkva u Antiohiji polaganjem ruku odvojila Savla i Barnabu i poslala ih da pođu u nove krajeve, propovijedajući Isusa Krista kao Gospodina.
Četvrti redak u Djelima, 13. poglavlju glasi: Poslani od Svetoga Duha siđu u Seleuciju, a odande odjedre na Cipar. Spustili su se 19 km iz Antiohije do Luke. U drevna vremena to je bila živahna luka, koja je služila glavnom rimskom gradu u Siriji, Antiohiji. Sigurno je bila prepuna brodova, jer je ujedno bila baza rimske flote u istočnom dijelu Sredozemnog mora. Iz ove luke će Savao i Barnaba otploviti do otoka Cipra, da navijeste radosnu vijest o Isusu Kristu Gospodinu. Iskrcali su se u luci Salamine na istoku, odakle je potekao Barnaba. Iznijeli su evanđelje njegovoj obitelji i prijateljima, pa je na ovom otoku podignut križ i posijano evanđelje. Luka opisuje kako su pješačili otokom posjećujući gradove i sela i propovijedali radosnu vijest da je Isus Krist, to jest Mesija. Kad su Savao, Barnaba i Ivan Marko stigli na zapadni dio otoka, došli su u Paf, glavni grad provincije. Ovdje je stolovao rimski namjesnik Sergije Pavao. Luka opisuje kako se ovdje neki židovski vračar po imenu Barjesu pokušao usprotiviti Saulovu i Barnabinu radu. Rimski namjesnik htio je čuti što oni žele reći, a ovaj im se stalno opirao. U Djelima, u 13. poglavlju, čitamo: Savao pak, zvani Pavao, pun Duha Svetoga, ošinu ga pogledom i reče: Pun svake lukavosti i prevrtljivosti, sine đavolski, neprijatelju svake pravednosti, zar nikako da prestaneš iskrivljavati ravne putove Gospodnje? Evo stoga sada ruke Gospodnje na tebi, oslijepljećeš i neko vrijeme nećeš gledati sunca. Odmah pade na nj mrak i tama, te on glavinjajući stade tražiti ruke vodilje. Kako se zapanjujuće čudo dogodilo u Pafu na Cipru. Vračar je oslijepio, odbio je svjetlo i sada je išao pipajući po mraku koji je izabrao. Pogledajmo kako se to dojmilo rimskog namjesnika. Videći što se dogodilo, povjerova tada namjesnik, zanesen naukom Gospodnjim. Luka opisuje kako je prokonzul povjerovao nakon čuda koje se ovdje dogodilo. Sergije Pavao je bio prvi viši rimski dužnosnik koji je, zahvaljujući Pavlovu i Barnabinu propovjedanju, prihvatio evanđelje na njihovom misionarskom putovanju. Čovjek je otvorio srce i postao vjernik. Od ovog trenutka dalje, Luka Savla naziva Pavlom. Možda je usvojio ime Pavao u čast rimskog dužnosnika koji se obratio. A možda je shvatio da će se evanđelje širiti po rimskom i neznabožačkom svijetu, pa je prihvatio poznatije, rimsko ime. Ono što znamo jest da se otad u izvještajima Djela apostolskih naziva Pavlom. Savao, Barnaba i Ivan Marko su iz provincije Cipar otplovili preko mora u Pamfiliju. Evo kako to Luka opisuje u sljedećem retku. Pošto se Pavao i oni oko njega otisnuše od Pafa, stigoše u Pergu Pamfilijsku. Ivan ih napusti, te se vrati u Jeruzalem. Luka kaže da su otplovili u Pergu. Sjedimo ovdje na rubu Akropole, visoko iznad drevnih ruševina Perge, na jugoistočnoj obali današnje Turske. Zadivljujuće su ruševine ovoga grada. Tu je kazalište koje je moglo primiti više od 14.000 ljudi. Sagrađeno je u grčkom stilu, a Rimljani su ga preoblikovali. Tu je i neobičan stadion koji je mogao primiti 12.000 ljudi. Velebna fontana bila je jedna od najljepših građevina u staroj Pergi. Sagrađena je na podnožju Akropole. Voda iz izvora usmjerena je odvodom ispod riječnog boga Cestrusa. Ondje se spuštala kao slap, punila ovaj bazen okružen nizom velikih isklesanih kipova i onda opet tekla do akvedukta koji je prolazio središtem grada.
Glavna ulica koja je vodila od sjevera prema jugu imala je dvostruke kolonade. To znači da su s obje strane ulice podignuti stupovi s trijemovima i trgovinama. Osim toga, građani su imali suvremenu udobnost hlađenja, jer je voda tekla sredinom ulice i hladila grad u ovoj sparnoj ravnici. U ovaj grad su Pavao, Barnaba i Ivan Marko došli da navijeste evanđelje. I iz ovoga grada će se Ivan Marko vratiti svojoj majci i Petru u Jeruzalem. A Pavao i Barnaba će odavde otići u brda, u područje Galacije i Frigije, navješćujući u njima radosnu vijest. Došli smo u današnje mjesto Kovanlik, gdje je sačuvan ovaj dio drevne rimske ceste, poznate kao Via Siesonte. Ova cesta je povezivala Pamfiliju uz obalu s brdovitim područjima Frigije, Galacije i Pizidije. Da bi u Antiohiji Pizidijskoj donijeli evanđelje, Pavao i Barnaba su hodali ovom cestom koja se uspinjala do planinskog prijevoja. Antiohija Pizidijska je bila rimska kolonija. To znači da je bila naseljena rimskim veteranima. Bila je poznata kao Augustus Antiohea. Dobila je ime po Seleukovom ocu, pa su je zvali Antiohija Pizidijska, za razliku od Antiohije na rijeci Oront, iz koje su Pavao i Barnaba isplovili. Pavao kaže da im je ovdje bolestan navješćivao evanđelje. Galaćanima 4.13. Mnogi misle da se Pavao razbolio od malarije, kojom se zarazio dolje na močvarnoj obali Pamfilije. Je li to bio razlog što je odlučio otići u unutrašnjost do niza izoliranih mjesta, kao što su Antiohija Pizidijska, Ikoni, Derba i Listra? U usporedbi s Pergom ili Efezom, Korintom, pa čak i Tarzom, ovo su mali gradovi. Možda je, bolujući od malarije, potražio olakšanje od sparne ravnice, duž obale, na visoravni. Ondje je bilo hladnije i manje vlažno. Neki smatraju da je Sergije Pavao možda potjecao iz Antiohije Pizidijske i da je rimski namjesnik na Cipru dao Pavlu i Barnabi pisma s preporukama, tražeći da odu njegovoj obitelji i prijateljima u kraju u kojem se rodio. Bez obzira na to koji bio razlog, dvojica apostola napustila su obalu. Otišli su iz velikog grada Perge i strmo se uspinjali do ovog planinskog prijevoja, te preko njega na Anatolijsku visoravan. Tako su došli do Antiohije Pizidijske i objavili evanđelje u sinagogi. Upravo idemo tamo. Idemo u Antiohiju Pizidijsku, gdje je Pavao sa Židovima i neznabošcima u sinagogi proveo subotu. Hodam po crkvi u Antiohiji Pizidijskoj. Ova crkva je sagrađena u 4. stoljeću, na temeljima ranije židovske sinagoge, u kojoj su Pavao i Barnaba propovijedali židovima i bogobojaznim poganima u tome gradu. Luka zapisuje kako su u subotu došli u ovu sinagogu i nakon čitanja pisma bili zamoljeni da govore vjernicima ako imaju što. Jesu li imali što reći? Da, imali su. U dan subotni ušli su u sinagogu i sjeli. Nakon čitanja zakona i proroka, pošalju nadstojnici sinagoge k njima. Braćo, rekoše, ima li u vas koja riječ utjehe za narod? Govorite. Pavao i Barnaba su došli u sinagogu koja je stajala na ovome mjestu. Došli su u subotu. I nakon čitanja zakona i proroka, starješina sinagoge ih je zamolio da progovore narodu kako bi ga ohrabrili.
Pitamo se jesu li imali što reći. Srca su im bila prepuna. Pavao je ustao i počeo govoriti. Ponovio je veličanstvenu povijest Božjeg izraelskog naroda. Počeo je s izlaskom iz Egipta i govorio kako je Bog čudesno djelovao da oslobodi svoj narod iz egipatskog ropstva i doveo ga u Kanaan, iz njega istjerao 7 naroda. Govorio je o tome kako je Bog postavio suce da upravljaju narodom i kako je postavio Šaula za prvog izraelskog kralja, a zatim Davida kao sljedećeg kralja. A onda im je govorio o silnom djelovanju u novije doba kroz propovijedanje Ivana Krstitelja, kako je narod hrlio na obale Jordana da čuje njegovu poruku i kako je Ivan prepoznao Isusa iz Nazareta kao židovskog Mesiju, kao Krista. Pavao je imao nešto za njih. Govorio im je o Isusu kao Mesiji, Kristu. Onda se usredotočio na Isusa i govorio kako su ga narod u Jeruzalemu i njegovi glavari odbacili kao Mesiju. I premda ga je namjesnik Pilat proglasio nevinim, smaknuli su ga. Smaknuli su nevina čovjeka. A onda je Pavao došao do biti svojega govora. To je govorio u svakom gradu i u svakoj sinagogi. Premda su Isusa ubili, on se vratio u život. Pavao je citirao iz 16. psalma kad je rekao: "Nećeš dati da svetac tvoj ugleda truleži." Premda se ovaj tekst mogao odnositi na kralja Davida, do toga dana se u Jeruzalemu nalazio Davidov grob, ali Isus se vratio u život. Grob ga nije mogao zadržati, uskrsnuo je i javio se mnogima u gradu, kao i svojim učenicima. Pavao je imao što reći i srca naroda su se otvorila. Ljudi su povjerovali i djelovali. Evo što kaže Luka. Na izlasku su ih molili da im iduće subote o tome govore, a pošto se skup raspustio, mnogi židovi i bogobojazni pridošlice pođoše za Pavlom i Barnabom, koji su ih nagovarali ustrajati u milosti Božjoj. Vidite li to? Ovdje, na ovome mjestu, u subotu su se okupili židovi i bogobojazni neznabošci. I tu im je Pavao objavio Isusa. Na ovome mjestu je iznio vijest evanđelja. A mnogi su tražili da dođe i sljedeći tjedan i nastavi s izlaganjem ove vijesti. Kad su izišli iz sinagoge, mnogi su se nastavili raspitivati o Pavlovoj i Barnabinoj vijesti. Ali 44. redak posebno iznenađuje. Iduće se subote gotovo sav grad zgrnu čuti riječ Gospodnju. Tijekom sljedećeg tjedna se po ovoj rimskoj koloniji Antiohiji Pizidijskoj pročula vijest. Pa se u subotu gotovo sav grad okupio da čuje Gospodnju riječ. Pavao i Barnaba su im opet propovijedali o Isusu i govorili o njegovom uskrsnuću od mrtvih. To je bio nevjerojatan događaj. Ne znamo je li ovo okupljanje svega grada bio rezultat Pavlova propovijedanja prve subote ili su tome bila uzrok pisma koje je Pavao možda donio od Sergija Pavla, rimskog namjesnika na Cipru. Je li to bilo silno djelovanje Svetog Duha? Ili sve navedeno zajedno? Bog je djelovao, a đavao se osjetio ugrožen. Obratite pozornost na 45. redak. Kad su židovi ugledali mnoštvo puni zavisti, psujući, suprotstavljali su se onomu što je Pavao govorio. Da, kad su židovi vidjeli ovo veliko mnoštvo i kako neznabošci dolaze čuti što Pavao propovijeda, ispunili su se zavišću. Riječ zavist iz ovoga opisa izgleda vrlo neobično. Jesu li bili zavidni zato što je veće mnoštvo dolazilo slušati Pavla od onoga koje je inače dolazilo u sinagogu? Korijen ove riječi je isti kao za riječ revnostan. Židovi su bili revnosni. Htjeli su sačuvati predaju otaca. Zabrinuli su se što Pavao predstavlja Isusa neznabošcima i što im dopušta da vjeruju u židovskog Mesiju, a da prije toga nisu postali židovi.
Pavao nije tražio da se obrežu i postanu židovi, pa da tek onda mogu prihvatiti Isusa kao Mesiju. To je uznemirilo židovsku zajednicu. Nastavljamo dalje čitati. Na to im Pavao i Barnaba smjelo rekoše, trebalo je da se najprije vama navijesti riječ Božja, ali kada je odbacujete i sami sebe ne smatrate dostojnima života vječnoga, obraćamo se evo poganima. Jer ovako nam je zapovjedio Gospodin, postavih te za svjetlost poganima, da budeš na spasenje do nakraj zemlje. Pavao je rekao kako su prvo došli i propovijedali židovima, ali budući da su oni odbacivali ovu vijest, sada su se obratili neznabošcima. Od tog trenutka dalje, Pavao i Barnaba su u Antiohiji Pizidijskoj propovijedali Isusa poganima. Ljudi su bili oduševljeni. Prihvaćali su radosnu vijest. U ovoj rimskoj koloniji došlo je do silnog duhovnog buđenja. U nastavku čitamo, pogani koji su slušali, radovali su se i slavili riječ Gospodnju, te povjerovaše oni koji bijahu određeni za život vječni. Da, pogani su radosnim srcem prihvaćali Isusa za svojega spasitelja i osjećali mir. Na vrhu ovoga brežuljka nalazi se rimski hram posvećen Augustu Cezaru. Pronađena je njegova oporuka, kojom se proglasio knezom mira. Ali sada je Pavao u ovom gradu propovijedao pravoga kneza mira, Isusa kao Mesiju, Krista. I prvi put su se srca ispunila mirom. Jeste li primili Kristov mir u svoje srce? Možete, ako mu sada otvorite srce. On će ući i donijeti vam svoj mir. Pomolimo se zajedno. Vječni Bože, zahvaljujemo Ti za način na koji si vodio Savla i Barnabu da napuste udobnost Antiohije i odu u daleke zemlje, navješćujući da je Isus Krist Gospodin. Gospodine Isuse, vidimo da su ovi pogani i židovski vjernici prihvatili Tebe kao istinskoga kneza mira i da si donio mir i radost u njihovo srce i dušu. Molimo Te da to isto učiniš za svakoga tko ovo sluša. Ovo molimo u Isusovo ime. Amen. Iz Antiohije Pizidijske Barnaba i Pavao su otišli u područje Likaonije, da u gradovima Listra i Derba navještaju Isusa Krista kao Gospodina. U Listri su ih prepoznali kao Hermesa i Zeusa. Veliko mnoštvo je povjerovalo, ali se onda odvratilo. Odvukli su Pavla iz grada i kamenovali ga na smrt. Nemojte propustiti sljedeću uzbudljivu epizodu u ovom nizu, kad su kamenovali Pavla.